porezna reforma, što će to značiti za građane, možete li generalizirati? Evo, dobar dan svima, hvala vam da ste došli. Ovo su neki naši prvi komentari sad, nakon što smo konačno saznali sve detalje ove dugo najavljivane porezne reforme. Prvo da odmah kažem, sad kad smo saznali i više, kad smo saznali sve, zapravo možemo reći da smo još nezadovoljniji nego što smo bili nezadovoljni svih ovih dana i argumentacijom i brojkama, odnosno parametrima koji su ovdje postavljeni. Ja bih se prvenstveno htio najprije dakle, osvrnuti malo na argumentaciju koja dakle, je nekoliko puta danas naglašavala kako se ovime povećava lokalna, osobito financijska autonomija. Ja mislim da to je potpuno krivo, zapravo bih rekao da ta teza krajnje cinična. Mi, dakle, posebno u gradu Zagrebu, gdje prirez čini u stvarnosti 10% redovitih prihoda grada, gdje prihod od prireza, mogu tako reći drugačije, čini de facto jednomjesečni, regularni, više nego jednomjesečni regularni prihod grada Zagreba, mi dakle ne možemo financijski izdržati ukidanje prireza, osim tako, da povećamo stope poreza na dohodak do one maksimalne mjere, do maksimalnog plafona kako je danas predstavljeno i taj maksimalni plafon, odmah ću reći, je korektno izračunat. Taj maksimalni plafon je uračunat tako da se naprosto na trenutno važeće stope poreza na dohodak 20-30% obračuna još 18% dodatka. Međutim, važno je naglasiti da i uz to prihodi grada Zagreba, kao i svih gradova, će biti znatno manji po još jednoj drugoj osnovi. Po osnovi toga što se zapravo porezna osnovica smanjuje, masa oporezivog dohotka se smanjuje, time što se zapravo povećava osobni odbitak, drugim riječima povećava se neoporezivi dio dohotka. Premijer Plenković i ministar Primorac su danas kazali da je teret ove reforme koji bi imala snositi lokalna samouprava nešto veći od 100 milijuna eura, ako se ne varam. To je pod uvjetom, ako bi svi gradovi koji danas porez imaju, zaista adaptirali svoje porezne stope na dohodak tako da kompenziraju gubitak od prireza, i premda bi dakle, svi ti gradovi tako učinili, još uvijek bi dakle, njihov deficit, odnosno umanjeni prihod, bio veći od 100 milijuna eura, oprostite, ja ću reći da po našim prvim kalkulacijama i po grubim procjenama, barem 40 milijuna eura tog propuštenog, recimo to tako, prihoda, otpada na grad Zagreb. Utoliko je izjava da se time povećava financijska autonomija gradova još ciničnija, jer time zapravo grad Zagreb dolazi u još mnogo, mnogo težu poziciju da realizira svoje projekte, da obnavlja infrastrukturu, da subvencionira gradski prijevoz, da gradi nove dječje vrtiće itd. itd. Evo, dakle, to je prva činjenica. Druga činjenica koju sam htio napomenuti jest ta da također smatramo da je loš potez bio zadirati u mirovinske doprinose i oslobađati dio naših radnika, oslobađati njihove bruto plaće mirovinskih doprinosa, jer, kako smo čuli, to će opteretiti državni proračun za daljnjih 330 milijuna eura u financiranju prvog stupa mirovinskog osiguranja. Treba znati da naš prvi stup mirovinskog osiguranja danas košta otprilike 6,8 ili sad u rebalansu će čini se biti 7 milijardi eura. Od tih 7 milijardi eura, što bi se trebalo po definiciji, po principima kako taj prvi stup funkcionira, moći financirati iz doprinosa postojećih osiguranika, od tih 7 milijardi eura, 41% tih doprinosa financira izravno proračun. To što mi ovog momenta transfer iz proračuna, koji već i onako iznosi 2,8 milijardi, povećavamo za novih 0,3 milijarde, to čini hrvatski mirovinski sustav još ovisnijim o državnom proračunu. Državni proračun će sada sudjelovati u financiranju toga sa 46 ili 47%. To, dakle, mirovinski sustav još više udaljava od nekog načela po kojem uzajamnosti, po kojem mirovine moraju odgovarati uplaćenim doprinosima. To, dakle, hrvatski mirovinski sustav još više udaljava od prijeko potrebnog zahvata u generalno povećanje mirovina, ne mislim samo ono regularno zakonno predviđamo indeksiranje, nego intervencije koje će podići sve mirovine.
Evo da su prvi dan. Dobro, znači, malo prije ste rekli 40 milijuna eura će vam nedostajati, čak i ako imate ovu porez na dohodak najveću stopu, kako onda do tih 40 milijuna eura, znači li to poskupljenje ipak nekih komunalnih? Ne, dakle, prije svega ja ću se ograditi i ne mogu reći da je taj račun egzaktan. To je moja gruba procjena, mi smo prvi puta sada saznali zaista parametre kako vlada zaista kani i koliko kani povećati osobni odbitak. To je moja gruba procjena, ali nipošto to ne znači da sad imamo gotova rješenja, a još manje znači da je ikakva odluka o poskupljenju komunalnih usluga. Hvala. Hvala.